Večeras me, dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neka suze tiho teku, pa će manje boljeti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Još u sebi čujem majku kako tužna govori. Kad se jednom vratiš, sine, ja ću te čekati. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Mene zovu moja polja, mene zovu tambure. Prije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Dođi da vidiš, dođi da se diviš i poželjet ćeš ovdje da živiš. Da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi i slobodi. Ponosna moja je zemlja Hercegovina, hrvatska gruda nam sveta već 1000 ljeta. Ne dam te nikom, majko, Hercegovino. Neretvu, sunce i smokve, kamen i vino.
2010. je li tako? Tako. Vi ste na položajima u Karlovcu. Ja nisam. Ti nisi. Gle taba, nisam te vidio iza ovoga. Ali ovo je Vladimir, znak, ovo je Vladimir, znak. Dražen, Boris. i Miro. Mi vas pozdravljamo, želimo vam dobro večer, dobro večer. jutro, možemo slobodno reći i je li vam ugodno kod nas u studiju? Da, pače. Malo ugodnije nego na prvoj liniji, da. Nije Odakle loše, ste nije stigli? loše. Taba izvoli. Pa evo, ja bih htio se zahvaliti dečkima prvo što su nam donijeli ovaj krasan znak. Hoćete mi pojasniti točno šta znači 2-1-110? Taj znak znači druga satnija prvog bataljuna 110. brigade. Ovaj V većinu asocira na neke cigarete, no nije to. Ne smijemo to. baš i reći naziv tih cigareta ovog No, puta. ali nije nije to to. Znak je nastao slučajno, naš bivši pripadnik si je dao ime na položaju u Topuskom Wolf i spontano izišao ovaj znak koji smo mi kasnije prihvatili kao znak jedinice. I sada ga čak i nosite i na rukavima. Nosimo ga i na rukavima u spomen poginulom prijatelju koji je, nažalost, Nešto ćemo kasnije govoriti i o pravom, u stvari najvećem razlogu zašto ste vi večeras ovdje sa nama, ali prije toga ja bih zamolio Tabu samo da sa vama malo porazgovara i o tome kako je trenutno na tim položajima na kojima se vi inače nalazite, jer moramo reći našim gledateljima, ako već to nismo učinili, da ste došli iz Karlovca, koji još uvijek ne može se reći za Karlovac da je sada miran i siguran grad, još uvijek postoje izvjesne opasnosti. Damir, Ti izvoli. si u stvari sve pitao. Nisam, ja sam samo rekao. Dečki, kako vam je u Karlovcu? U stvari vi niste, u Karlovcu kažu Turanj, to je karlovački Vukovar. Da, točno. Turanj, to je naše predgrađe, udaljeno jedno 2 km do 3 najviše od centra grada, koje su bile najveće i najžešće bitke i koje je najviše nastradalo tokom ovog našeg rata. Tamo stanovnika nema, tamo je sve razrušeno. Nema, razrušeno je, tamo je samo pripadnici Hrvatske vojske i jedino se može sad kad je mirnije malo obići da se vidi stanje kako je i natrag u grad. Dobro, ili ima koja kuća čitava? Nema ni jedne. Teško je da bi se našla jedna koja bi se dala koliko Kad toliko bi sve zidove uspjeli sklepat, napravili bi jednu. Sve su rastresene, stvarno teško da se osposobiti uopće za stanovanje koje. No dobro, ali mislim, lako ćemo mi izgraditi kuće, nam problem je u tome što je jako puno ljudi poginulo, baš na tom dijelu. Poginulo je dosta, da, ja sam baš u prilici kao medicinski tehničar u toj satniji. Teško je te dečke s kojima si jako dugo vremena voziti ih i kad mi kažemo krpat na fronti, a puno ljudi i tamo nastradalo. Ja bih imenjaka Dražena zapitao samo, čini mi se dosta mlad ovak, ne? Da neću sad o godinama, nepristojno pitati i ženske i muškarce u zadnje vrijeme, ne? A na tim linijama sad ste trenutno ili ćete, dobro, nema veze kroz koji ćete dan, ali uglavnom sad je sve u redu pod kontrolom Turanj cijeli? Sad je sve u redu od primjera potpisanog. Tu više nema onak problema koji je bilo nekada. Mada je bilo prije, recimo, koliko se ja sjećam, prije nekih 2 tjedna, sam centar grada se... Da, bilo je opća opasnost. Karlovac, grad na 4 rijeke, mislim da ste mi vi spomenuli da se upravo radi te prednosti uspio na takav način obraniti od pješadijskog ulaza. Pa je, grad se obranio dosta dobro, jedino preblizu su nam prišli, samo bi se malo vratio na prošlo pitanje, ovo je zapravo naš najmlađi pripadnik i... Ipak ćemo otkriti godine. Da, nećemo otkriti godine, no htio bih reći, on je jedan od rijetkih koji je čak i vojni rok završio u Hrvatskoj vojsci, jer nije bio u onoj bivšoj, da ne spominjem ime, Čestitam. vojsci. A u vezi ovog pitanja... Ali vojni rok na frontu završio, ne u... Da, što je jako važno napomenuti. U vezi ovog pitanja rata na Turnju, tu vam je jedan veći problem. Neprijatelj ni ne ratuje protiv nas. Neprijatelj ratuje isključivo protiv djece, staraca, civila i materijalnih dobara koji se zovu Hrvatska. Da, u što smo se imali i prije nekoliko dana prilike uvjeriti i u Sarajevu je tako i nakon onih, bolje u stvari da ne spominjemo te Bolje priznaje. možda ovo. Noćas i preksinoć i...
I tako I to tako već to ide. tjednima, mjesecima i eto već godinu dana. Vratimo se na ono što smo spomenuli, pravi razlog vašeg dolaska. Wolfova balada, jedna lijepa skladba koju ste nam donijeli i o kojoj bi molio da nam nešto više ispričate. Pa da, ja bi o tomu nešto rekao. Sama balada je nastala više spontano. Naš bivši prijatelj Wolf, Željko Čorak, napisao je u toku jedne tako sjetne noći na položaju Slunjska brda, nedaleko Karlovca, jednu pjesmu i to nam se je dopalo i htjeli smo to uglazbiti još za njegovog života, da to postane himna naše jedinice. No, nismo uspjeli. Prijatelj nam je stradao, ali zato smo naknadno krenuli svim sredstvima da to ipak učinimo. I zapravo ta pjesma je in memoriam Wolfu, gdje su u samom projektu učestvovali dosta eminentni muzičari grada Karlovca i uspjeli smo, očito smo uspjeli. Možemo slobodno spomenuti tekst Željko Čorak i Drago Pavelić. Plavetić, pardon. Glazba Romano Letikošić, Ratko Pogačić i Vlado Kolarić. Bolje da vi čitate ovo malo pisano. Aranžman je napravio Ratko Pogačić, vokalni solist je naš karlovački dosta poznati pjevač Zdravko Vidak i mene su zamolili vjerovatno radi glasa da izrecitiram par stihova. Primijetio sam malo ono, a? Jeste radili na radiju možda ili nešto? Ne, Niste? nikad, totalni amater. Ne znam, Režija 9, razmislite malo da li ćete ovog čovjeka angažirati nakon rata i tako dalje. Ja ne bih sad dužio o tome, mi ćemo pogledati i spot koji je napravila jedna od najboljih montažerki Hrvatske televizije Mima. Moram vas pitati da li ste zadovoljni, vidjeli ste, pogledali ste ga prije, no što će ga naši gledatelji vidjeti. Stvarno super, nema riječi. Zadovoljni? Zadovoljni. Sve u redu? Nema boljega. Ja još Nema nisam bolje. vidio, ne mogu ništa reći. Ti ćeš vidjeti tek. Ali vjerujem, Ti pošto ćeš tek znam vidjeti. Mima je to jako dobro. Složiti, većina smo. Ja bih prije, no što mi pogledamo taj spot i prije nego što se od vas oprostimo, zahvalio još jednom što ste nam donijeli jednu lijepu skladbu, jer baš nam se često ne dešava da nam ljudi donose ovako i da sve to tako lijepo ispadne, donesite nam matricu pa onda se nađe još tako jedan krasan montažer koji to lijepo zmontira i onda mi to sve lijepo gledamo. Da li imate nekog za pozdraviti još ovoga, vjerojatno nas u Karlovci večeras gledaju mnogi. Hoćemo pozdraviti onda kompletno 110 koja nas gleda. Također bi teo pozdraviti sve hrvatske vojnike, a naravno naše Karlovčane 110. Naše dečke koji su svi zaslužili da su sad s nama ovdje, ali nažalost Neko mora morate biti veći tamo. studio napraviti. Ah, eto, što možemo, ne? Ali neko mora biti tamo. Naše Niko tamo dečke biti. prijatelje, normalno, pozdravio bi samo 3 prijatelja koji su stvarno, s kojima su stvarno od prvog dana. Terijer, Baterilko i Grga. Pa dobro, ja bi zapravo pozdravio sve gledaoce i zahvalio na strpljenju. I normalno zaželio da ne bude više ovakvih stradanja, da bude više ovakvih pjesama, a manje muzike iz ovakvih muzičkih instrumenata kao što ih ima naš neprijatelj. Ja vam se još jednom svima zahvaljujem što ste došli. Mi ćemo se potruditi da ekipa Gardijade još do kraja stigne i do Turnja i posnimi malo nekih kadrova, posnimi malo vas i vaših prijatelja za koje ste rekli da su zaista hrabri. Mi bismo se u to voljeli i uvjeriti, a sada ćemo čuti i Wolfovu baladu. U noćima dugim i tamnim, kad oči umorne sklapajući se traže sna, ja mislim na te, mislim na našu djecu koje san razbijaju granate. Mislim na naš grad, na Hrvatsku, njoj smo se zakleli. U noćima dugim i tamnim, kad zvijezdama ne vidiš sjaj, nad tobom dome bdije hrvatski gardist znaj.
čuva lijepu našu i brani granice sve i život svoj će dati za tebe, za nas sve. Barjak nek se vijori, nek Bog ga čuva od zla. Kako se za mnom bori, hrvatski gardist zna. Za Hrvatsku slobodnu, sretnu, mnogi život će dan na cijelom ovom svijetu. Za Hrvatsku svatko će znat. Nek se vijori, nek Bog ga čuva od zla. Kako se za dom bori, hrvatski gardist zna. Sjajan sport. Nekoliko dana gostovao u našoj emisiji, ali evo, mi smo došli u goste. Došli smo u goste na jedno dosta problematično područje. Turanj, Karlovački Vukovar. Kako je ovdje? Pa, ovdje je sada trenutno situacija relativno dobra, no 11. i 12. mjesec su bili vrlo problematični zbog borbi, pa onda prekida borbi radi prolaza konvoja vojske koja je izlazila iz Zagreba na ovo područje prema Bosni. Od samog potpisanog primirja tu su mnoge sitne čarke, ali zapravo čistih pješadijskih borbi nije bilo. Znači li to da ste vi prejaki na ovom području da bi oni uopće mogli krenuti? Pa, dosta smo jaki, neprijatelj ni ne pokušava pješadijski na nas doći. On, kao što sam već jedan put i rekao, čim se nešto dogodi, ratuje protiv civila i materijalnih dobara, a vrlo rijetko protiv same Hrvatske vojske. Nadam se nešto da će ova operacija UNPROFOR-a pomoć, no da li će uspjeh biti kvalitetan, to ćemo vidjeti kroz nekoliko mjeseci. Ja bih pozdravio prije svega sve žitelje grada Karlovca, zaželio im sreću u budućnosti, normalno pripadnike 110. brigade, pripadnike 1. bataljuna 110. brigade. Da ne zaboravite doma nekog slučaja? Namjerno ne spominjem doma jer porodica je nešto privatno, mi smo sad ipak na ratnom području. Gospodin Javor, evo došli smo kod vas. Nadam se da neće biti nikakvih problema dok mi ovdje budemo boravili. Dobro nam došli.
Hvala vam lijepa, bolje vas našli. Možemo li, pošto sam čuo da ova postrojba na koju ja sada nailazim ovdje, djeluje jako dugo i da je jedna od najprije formiranih na području Karlovca, da ukratko kažete jedan put tih dečki, ipak su izgleda najteže i najviše prošli u ovom ratu. Ovo i jeste prva postrojba Hrvatske vojske na teritoriju općine Karlovac. Boravite u postrojbi 1. bataljuna 110. brigade. Formirana je 28.6.1991. i još za mjesec dana slavit će svoju godišnjicu. Bila je na svim ratištima gdje su ratovali u okviru naših postrojbi i u okviru 1. bataljuna 110. brigade. Ova postrojba kod koje sad gostujete bila je na svim ratištima. Iznijeli smo na leđima ovaj rat na ovom području, spasili smo grad Karlovac. Spasili smo ga zato što je to naš grad, što ga volimo. Da nam možda malo kažete, imam osjećaj da neki ljudi ne znaju koliko je u stvari u opasnosti bio Karlovac. Sve je praktično uništeno, tako je trebao u stvari izgledati Karlovac. Međutim, nismo dozvolili, nismo dali preko rijeka. Naše rijeke su nas branile i od Turaka i od drugih tuđina, obranile su nas i od ove napasti koje smo imali sad protiv sebe. Na kraju, kome ćete vi uputiti pozdrave u našoj emisiji? Pozdrave cijenjenom gledateljstvu Gardijade, ekipi Gardijade, mojoj familiji, svim familijama branitelja, lijepe naše, uglavnom svim Hrvatima i onima koji su za Hrvatsku. I ljudima dobre volje. Za kraj, imate li možda vi specijalnu glazbenu želju ili neki spot koji biste voljeli čuti? Neka bude ono što je zaželio moj prijatelj Vlado, neka bude naša Wolfova balada. U noćima dugim i tamnim, kad oči umorne, sklapajući se, traže sna, ja mislim na te, mislim na našu djecu koje san razbijaju granate. Mislim na naš grad, na Hrvatsku, njoj smo se zakleli. U noćima dugim i tamnim, kad zvijezdama ne vidiš sjaj, nad tobom dome bdije hrvatski gardist, znaj. On čuva lijepu našu i brani granice sve i život svoj će dati za tebe, za nas sve. Barjak nek se vijori, nek Bog ga čuva od zla. Kako se zalo boli, hrvatski gardist zna. Za Hrvatsku slobodnu, sretnu, mnogi život će dan, nad
U Gardijadi bi želio pozdraviti sve svoje prijatelje, kao i sve cure iz rodnog kraja, normalno to se razumije. Ja sam Dražen, pozdravljam sve hrvatske branitelje, cure pogotovo ove iz Karlovca. Od 11. mjeseca sam na turnju ovdje. Bilo je dobro. Ja sam za razliku od njega Dražen. Na turnju sam isto od 11. mjeseca. Pozdravio bih sve Wolfove dečke na turnju i ostale branitelje Hrvatske. Naravno, cure i dečke koje poznam. Uz, naravno, muzičku želju. Želio bih pozdraviti sve pripadnike Hrvatske vojske, pogotovo moje drage Karlovčane, a također i pripadnike Hrvatske vojske u Imotskom i okolici. U našoj emisiji biste vjerojatno željeli nekog doma i pozdraviti. Od kad vas nisu vidjeli? Da. Pa jedno 10 dana me nisu vidjeli pozdraviti. Pa normalno bih suprugu svoju pozdravio, Klaru svoju, Peru i imam curu u Zagrebu, Dajana se zove, ona je u školi. Pa htio bih pozdraviti prvenstveno sve branitelje ovoga Karlovca, ujedno svoju kompletnu jedinicu, sve svoje dečke koji su sad ovog trenutka na položajima, sve drage Karlovčane i ostale branitelje u Hrvatskoj. Htio bih pozdraviti svoje 3 djevojčice koje imam, to je Nikolina, Kristina i Sunčica i svoju suprugu Biserku. Hrvatskim borcima bih poručio da izdržu do kraja, sloboda je blizu i za kraj bi poželio jedan spot od Jure Stublića, aj moj druže beogradski. Lijepe cure beogradske, kako ste se ljubit znale, još se sjećam kose plave, novosadske moje male. Zbog nje sam se ja vozio, kraj Dunava i kraj Save, 108 sela zavolio, kako sam sretan bio. Ej moj druže beogradski, sve smo srpske pjesme znali, pjevali smo prije rata, zdravo djevo kraljice Hrvata. Pjevali smo prije rata, zdravo djevo kraljice Hrvata. Beogradski, Slavonijom sela gore, ej moj druže beogradski, ne može se ni na more. Ej moj druže beogradski, srećemo se pokraj Save, ti me nećeš prepoznati, pa ćeš na me zapucati.